Hvala nisi Marija, kao prvo ova slika je postavita samo kao ilustracija o onoj temi o kojoj ćemo pričati. Nećemo je navesti, ali svi ste vidjeli u naslovu. Evo, vijest dana jest da je u Turskoj prilikom potresa suviđena čudna svjetla. Malo sam istraživao, pa sam otkrio da ta svjetla nijedan znanstvenik na svijetu ne može objasniti u članku jasno piše da se to navodi kao prirodni fenomen. No da li je zaista prirodni fenomen da usred potrsa dolaze neka razna svjetla na nebo? Htjeli smo objaviti, ali ne možemo doći trenutno do slika ili videa, pa smo stavili ovo kao ilustraciju. Evo, samo da napomenemo da na raznim društvenim mrežama zaista ima slike ili video koji jasno o tome govore kako se zaista dogodilo svjetlo. A i vjerovatno sami svjedoci tamo imaju. Istražujući dalje o temu ima puno svjedoka koji navode da li ovo jest događaj prouzrokovan ili nije sa, jel, kako bi rekli ljudske strane. To je na vama da sami procijenite. Činjenica jest da Bog čuva one koji se mole, koji su molici, koji su vjerni, a da smo mi kao narod jednostavno otpali. To moramo prihvatiti, priznati, stoga ovaj video zapravo služi kao poziv molitve molitva za sva srca da budu srca od mesa, ne s kamena srca. Nadalje zahvaljujem od srca svima koji se mole za sve stradale, za sve one koji su, nažalost, izgubili život, pokoj vječni, darujem gospodine svjetlost, vječna svjetla im, počivali u miru Božem. A za one koji su živi, molimo i dalje da prikazujete nakane, mise, krunice, post, tko šta može, malo dijelo vjerujte, puno znači. Također molimo za sve one koji tamo rade i koji pomažu tim ljudima da imaju snage raditi u ovim teškim uvjetima. Evo, ovaj video je bio poziv na molitvu. Hvala vam što ste ga gledali. Kao uvijek reći ćemo, molite se Duhu Svetom za vodstvo sve odluke koje radite. Jer samo nas dragi Bog može voditi i čuvati od zla kojeg spremaju drugi. Boži gospodin blagoslovom želimo.